Kolegice i kolege, evo prije nego krenem na meritum moram se osvrnuti na prethodni govor kolegice iz Domovinskog pokreta na dvije razine. Jedna je da je nevjerojatno koliko ste nahvalili politiku HDZ-a prema poljoprivrednom sektoru, a sjetimo se do prije par mjeseci Domovinski pokret je inače ovdje bio jedan od bitnih faktora kritike poljoprivredne politike HDZ-a. Evo kako se sve mijenja sa određenom foteljom. Sad je sve divno i krasno, čak i u retrospektivi. Drugo, dobro je pročitati govor i kad vam ga neko napiše prije nego ga idete čitati. To je dosta važno zbog razumijevanja toga što se govori. A kad govorimo o poljoprivredi, moram reći, meni zaista nije jasno otkud dolazi smijeh, jer sve što sam vidjela na terenu u ovoj zemlji, svugdje gdje sam bila, u svim dijelovima zemlje, dakle govorimo i o Baniji, i o Slavoniji, i o Istri, i o Dalmatinskoj Zagori, i o Zagori, i o Međimurju, situacija je sve samo ne smiješna, situacija nas više tjera na plač nego na smijeh, evo barem mene. I prvo čime ću početi ovdje jest pitanje kojeg smo se svi manje više dotakli, a to je kako možemo napraviti zaokret u davanju potpora na način da nemamo više situaciju da 20 najvećih dobiva najveći dio kolača, što je situacija i u Hrvatskoj, ali nažalost i na razini EU. I da usmjerimo sredstva više prema malim i srednjim proizvođačima. I sad da kažem ovdje jednu zanimljivost koja je prošla ispod radara u Hrvatskoj. Upravo je naša grupacija u Europskom parlamentu u prošlom sazivu Europskog parlamenta tražila promjenu tog modela kako ne bi najveća sredstva koja su dezignirana za poljoprivrednu politiku odlazila onima koji su najveći veloposjednici i zapravo velikim poljoprivrednim korporacijama. A ko je odbio? Ko je odbio? Odbio je IPP, odbila je desnica. Samo da bude jasno ko na kojim pozicijama na razini Europske unije stoji. Drugo, puno smo govorili i u kampanji i u našem programu smo se bavili pitanjem prekompleksne administracije koje su izloženi oni koji koriste sredstva bilo iz Fonda za ruralni razvoj, bilo potpore. Zašto je prekompleksna i ima veze sa ključnom temom ovih izmjena, a to je pitanje prijevara, subvencijskih prijevara. Ono što se zauzelo kao stav je da teret administrativni trebaju podnositi svi, a kradu samo oni, naravno, kojima je dozvoljena. I to je i rezultat naše ukupne poljoprivredne politike. Administracija nije samo prekompleksna, ona je u mnogim dijelovima apsurdna. Ona je apsurdna do razine da, primjerice, evo, na Baniji, kada sam bila sa poljoprivrednicima koji su veliki proizvođači, neki od njih, jel? Ali naravno dobivaju malo potpora, a proizvode puno na malo zemlje, koji su prisiljeni kad dođu s traktorom na njivu, moraju se na geotagirat. A veliki dijelovi poljoprivrednog zemljišta tamo nisu uopće pokriveni signalom, pa se ne može geotagirat, pa mora ići kroz neki kompleksni proces. Drugo, proizvođači, ekoproizvođači, kada moraju napisati plan rada za određenu godinu, evo primjerice uzmimo 2024. Oni taj plan proizvodnje koji rade moraju, pazite sad, to je fantastično, prvo ga moraju ispuniti online, ali ga onda si moraju isprintati i slati jer nije radilo i nije radila aplikacija. Drugo, moraju popunjavati za svaku česticu podatke. I sad zamislite, dakle, u Hrvatskoj je poljoprivredno zemljište, i to je poznato, da nam je to problem da je rascjepkano i da se sastoji od, pitaj Boga koliko čestica, nekome sad vi to popunjavate za svaku česticu.
Zbog čega? Zbog čega bi ih se tako kažnjavalo? Kažem, o geotagiranju da ne govorim. Da ne govorim o tome da se neko pametan sjetio propisati onima koji dobivaju poticaje da moraju, da ne smiju orat prije nekog datuma, mislim da je bio 15.3. Čekaj, mislim zbilja. Odredit ćemo ljudima kad mogu početi orat. Jer mi to kao, mi tu koji sjedimo, to sigurno puno bolje znamo kad se može krenuti s oranjem nego oni. Drugo, šta je isto kad se počinje s oranjem u Slavoniji, u Lici ili u Dalmaciji? Četvrto, pa kako mi znamo kakvo će vrijeme biti prije, tri dana prije, tri dana poslije? Znači, nevjerojatna razina propisivanja nečega što se propisati uopće ne treba. Dakle, uopće nije potrebno. I naravno, ono što je ključno, a za što nismo mi krivi, i to ću iskreno reći, to je kriva cjelokupna europska poljoprivredna politika, to da se subvencionira po površini, a ne po proizvodu, je dovelo do toga da su u Hrvatskoj od poljoprivrede mogu živjeti samo oni koji su nekim čudom od države dobili poljoprivredno zemljište na korištenje, pa imaju stotine hektara, dok oni koji to nisu mogli dobiti zato jer jedinice lokalne samouprave godinama nisu raspisivale natječaj za poljoprivredno zemljište ili im je otvoreno rečeno da ne mogu dobiti jer eto nisu u adekvatnoj stranci ili nisi u nikoj stranci, nota bene da kažem, jedna naša bivša kolegica i cijela njena obitelj nikad nije mogla dobiti isto tako pristup poljoprivrednom zemljištu, eto zato jer nije pozicija. Dakle, to se događa na svim razinama. Dakle, ti koji to nisu mogli dobiti, naravno da dobivaju i manji poticaj. Dakle, imamo situacije gdje ljudi ne oberu primjerice ili ne naprave žetvu jer im se ne isplati. I to znate da postoji. I svi smo to vidjeli diljem Hrvatske. Način na koji se troše sredstva. I dok to ne promijenimo, dok ne promijenimo pristup tome šta mi od poljoprivrede hoćemo, dok nemamo politiku hrane, a nemamo politiku hrane za ovu zemlju, mi nećemo moći imati efikasnu produktivnu poljoprivredu, niti ćemo moći reći da oni koji se zaista upuste ono što ja danas, evo ja bih rekla, to je zaista hrabro. I podržavam apsolutno svako ko to radi, ali upušta se u nešto što je zapravo hrabro s obzirom kakav je sistem kada se ide baviti poljoprivredom. Godinama ovdje upozoravamo na to da država nije osigurala pristup tržištu za naše male i srednje proizvođače, a da ima mehanizam kako to raditi. I nemojte govoriti da, ali svi imaju jednak pristup, mi smo u EU i tako dalje. Sve zemlje koje drže do svojih proizvođača poljoprivrednih koriste poluge da im daju prednost pri ulasku na tržište. I evo samo da vam kažem, kolegice, upravo su vaši kolege u prošlom mandatu govorili i kritizirali vladu zašto to ne radi, a sad je sve pići. Dakle, kako možemo napraviti to da osiguramo pristup tržištu i govorimo to godinama? To je model zelene javne nabave. Mi smo za vrtiće i škole ga pilotirali u Zagrebu i ako uz njega koristimo i dinamički sustav javne nabave, a to znači da će biti otvoren na dugo vrijeme natječaj, da novi proizvođači mogu ulaziti u njega, i ako koristimo kriterij blizine, odnosno kratkoće transporta od polja do stola, jel? U tom slučaju mi ćemo otvoriti ogromno tržište našim proizvođačima. Moje pitanje je zašto to nismo napravili. Koliko ukupno javna tijela u Republici Hrvatskoj, državna uprava, javne ustanove, javna poduzeća, lokalna samouprava, dakle sve razine koje spadaju u javni sektor, nabavljaju hrane i piće godišnje? Koja je vrijednost toga?
I to je inače pitanje koje postavljamo već nekoliko godina Ministarstvu poljoprivrede i ne možemo dobiti odgovor. Postavili smo Ministarstvu gospodarstva jer oni imaju podatke o javnoj nabavi, nismo dobili odgovor. E sad zamislite da počnemo s time da 10% toga otvorimo za zelenu javnu nabavu, da sljedeće godine dignemo na 20%, da usput preusmjerimo poticaje na stvaranje i širenje kapaciteta naših poljoprivrednika da mogu zadovoljiti uvjete natječaja, da su upravo oni ti koji se na to javljaju. Šta bi imali kroz 10 godina? Koliku poljoprivrednu i prehrambenu suverenost bi imali kroz 10 godina? Ali to se uporno ne radi. I nama nije jasno zašto. Politika poljoprivrednog zemljišta, dakle dodjela poljoprivrednog zemljišta uporno se ne događa. Mnoge jedinice lokalne samouprave godinama nisu raspisivale natječaje. Zašto? Kad sam bila na debatama u sklopu nacionalne kampanje, stranka iz koje je današnji ministar poljoprivrede, njihov tadašnji lider Mario Radić, sada evo druga stranka, je doslovno se založio za privatizaciju državnog poljoprivrednog zemljišta. Dakle, ključnog resursa za opstanak ove zemlje. I ta stranka sad vodi Ministarstvo poljoprivrede. Drugo, kad smo već kod dodjele, na koji način potičemo kod dodjele poljoprivrednog zemljišta zadrugarstvo poljoprivrednika, okrupnjavanje, zajednički nastup na tržištu? Nikako. I to su sve ti problemi koje kontinuirano imamo i vi ih kontinuirano ne rješavate. Pitanje logistike je jedno od ključnih pitanja pristupa tržištu naših poljoprivrednih proizvođača. Šta im je problem? Problem im je da kad i postoje trgovački lanci koji žele od njih nabavljati hranu po principu od polja do stola, da ne postoje razvijene logističke mreže koje bi osigurale da njihovo povrće u roku 24 sata dođe na te police. Zašto u to nismo uložili? I kak je sad to sve dobro i sve fantastično funkcionira, a eto, nemamo ni to. Poljoprivredno zemljište je još jedna bitna stvar koju sam postavila nedavno kao pitanje na Odboru za poljoprivredu. Zašto država ne koristi pravo prvokupa kada se prodaje poljoprivredno zemljište, a ima prema zakonu pravo prvokupa kada se radi o česticama određene veličine? Kad sam pitala državnog tajnika koliko puta smo to koristili, dobila sam odgovor 0 puta. 0 puta. A želimo okrupnjavati poljoprivredno zemljište. Želimo okrupnjavati parcele. Želimo zadržati taj resurs. I onda država, kad ima priliku ga otkupiti, ga ne otkupljuje. Ali ima onih koji kupuju. I ima onih koji kupuju ne samo za svoje privatne interese, nego za interese konkurentskih tržišta, konkurentskih zemalja. Jel se o tome priča? Šta se događa u Baranji? Pa i šire od Baranje. Evo, to su problemi koje smo mi isticali čitavo vrijeme kako bi pokrenuli, pa makar ovdje neki dijalog o tome da se prepozna, da, jesu problemi, ajmo na njih odgovoriti. Ajmo početi otkupljivati poljoprivredno zemljište i okrupnjavati. Ajmo početi provoditi zelenu javnu nabavu. Ajmo stvoriti logističke lance za naše poljoprivrednike. Ajmo na kraju krajeva uvjetovati ili dati pogodnosti trgovačkim lancima koji imaju određeni broj proizvoda koji su po principu od polja do stola. Ajmo to osigurati. Ali to se i dalje ne događa. I ja ću u ime kluba uz ovu raspravu dati zaključak kojim ćemo tražiti da nam Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo gospodarstva dostavi napokon podatke o vrijednosti, cjelokupnoj vrijednosti javne nabave hrane u cjelokupnom javnom sektoru. Pa da vidimo i pokažemo našim građanima, poljoprivrednicima, koliko love odlazi trgovačkim lancima
umjesto njima kao proizvođačima. Hvala.